ne bi želio biti netaktičan. Ili nametljiv. Upravo tako, ali pozvao bih vas na kavu. Ako me odbijete, razumijet ću. Znam da je situacija malo čudna. Ma ne, nije uopće čudna. Stvarno? Mislim da trebate poraditi na svom humoru malo. Malo je teško to kod nas, menadžera. Može na nekoj kavi? Znam jedan dobar kafe bar tu u blizini, pa ako ste zainteresirani, imate možda malo vremena. Pa, čini se da imate sreću. Baš idem s posla i zakasnila sam na autobus, a idući je za... Sat vremena. Nije vam loša ta ideja. Vani je onako hladno i kiša će. Samo. Ispričavam, onda idemo. Vrijeme stvarno leti. Još mi nisi pričao o svojoj obitelji. Jedno jutro smo se probudile i oca nije bilo. Napustio nas je. Moja mama, ona je tad redovito počela konzumirati alkohol sve dok... Joj. Mislim da sam bila na drugoj godini faksa kad su mi javili da je završila na psihijatriji. Tad nosim njezin mančić. O, Bože! Prosti. Moram se javiti. I, reci mi, što je tako važno? Zaručio me! Što je sad? Ma, ništa samo, on te zaručio. Pa,
Mislila sam da će ti biti drago. Oprosti, Julija, ali već sam ti rekla što mislim o tom tipu. Ma koliko daj. Se uopće znate? Pola godine. Pa, zar je to uopće bitno? Uostalom, i vidiš da smo sretni zajedno i živimo skupa već mjesec dana. A da, ali taj tip je sumnjiv. Zar ne primjećaš da mu stalno zvoni mobitel i da zapravo će ne traži posao? Ne mogu vjerovati. Ne mogu vjerovati. Stvarno sam mislila ćeš biti sretna zbog mene. A Julija, molim te, razmisli! Zna da si zaljubljena u njega, ali pazi! Nevjerojatno je kako si život može odjednom preokrenuti. Uđite, uđite. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zvali ste me. Da. Recite. Vjerovatno se pitate zašto sam vas pozvao u svoj ured. Pa... A gledajte. A vi znate da vam plaća već 4 mjeseca kasnije i da nam tvrtka više nije ono što je nekad bila. Potražnje je sve manje, a time se javlja i višak uposlenika. Žao mi je što vam ovo moram priopćiti. Ali, tvrtka vas više ne treba. Kako? Ovo su vaši papiri. Da? Da. Sljedeći tjedan ćemo vam sve uplatiti. Da, sve. Da. Ma nazovite vi samo, da. Da. Samo vi nazovite. Molim vas, gospođo, stvarno mi je potreban taj posao i tražim ga već 5 mjeseci. Spremna sam raditi bilo što. Ne mogu plaćati i stan i režije. Da, ja sam vas zvala prije nekih tjedan dana i prijavila Dominika Matešića i nestanak mojih stvari. Ne, gledajte, mi smo,
Mi smo živjeli skupa i išla sam tražiti posao, kad sam se vratila nije ga bilo, ni mojih stvari. Jesam, i otad mu je isključen mobitel i dobila sam neke račune za koje nisam... Molim? Kako to mislite, ta osoba ne postoji?